Da, naravno. Pa naravno da svi mi treneri želimo imati nekakav angažman. Ja sam osobno imao određenih zdravstvenih problema i bio sam i prisiljen napraviti određenu pauzu što se toga tiče, ali naravno da me trenerski posao zanima i naravno da bi želio što prije imati nekakav angažman, odnosno početi raditi. Posljednje druženje sa nogometnim Travnjakom i sa Čionicom je bilo tvoje u Osijeku. Kako gledaš sad na recentna događanja oko Osijeka, odnosno nekakvih zadnjih 6 mjeseci kada se i najavilo, a i počelo realizirati ulazak stranog kapitala i tako dalje, odnosno i rad Zekića u krajnjoj liniji? Da, taj dolazak stranog kapitala se i realizirao i meni je izuzetno drago da je Osijek krenio prema gore. Nadam se da će ljudi koji su došli, a znamo da su to gospodin Meštrović i odnosno njegovi partneri iz Mađarske, da će napraviti sve da Osijek bude na onim granama kakav je bio prije. Znači da Osijekova nogometna škola bude onaka kakva je bila, da proizvodi igrače. Evo, tu smo vidjeli Davora Šukera koji je možda najpoznatiji uz Vlaovića, uz Igora Cvitanovića, Špehara. To su sve vrhunski igrači koji su ostavili trag u hrvatskom nogometu i Osječka nogometna škola bi također trebala biti na tom nivou. Vjeruješ li, to moramo pitati kad govorimo o stranim ulaganjima, neke su se stvari onako dosta dobro i pompozno najavljivale kad govorimo i o Rijeci, pa ulazak stranog kapitala u Osijek i u Istru, pa i onda u krajnjoj liniji ako ćemo govoriti o braći Žužu, ima tu malo, recimo tako, oprečnih situacija. Od Rijeke koja dobro brodi, iako i oni očekuju na Kantridi konačno osvajanje velikog skalpa, nezadovoljavajuće drugim mjestima i igranjima polufinala državnog kupa, ali recimo primjer braće Žužu. Svim znamo da Split ima problema u posljednje vrijeme. Bojiš li se ili imaš li kakvih informacija da ovo stvarno ozbiljna priča u Osijeku? Pa dobro, onoliko koliko ja znam i koliko komuniciram sa ljudima u klubu ili oko kluba, mislim da ovo je jedna jako ozbiljna priča. Međutim, svi moraju biti svjesni, pogotovo navijači, da je put do stabilizacije kluba dug i da to nije jednostavno. Puno je faktora koji se moraju posložiti od infrastrukture, od, kažem, već sam spomenuo, omladinske škole, ljudi, znači stadion, čujemo da će se graditi stadion. Sve su to stvari koje trebaju proći, ljudi moraju biti strpljivi, a ono što ljude, odnosno navijače, zanima je rezultat. Naravno da se prvenstveno treba okrenuti prvoj momčad i probati stvoriti momčad koja će biti uz bok ovim najboljima. To je pozivnica za sponzore, to je pozivnica za navijače i onda će sve biti lakše.